Pa gospodin Denis Esadošulić je ponaša kao Hamurabi, član, koji je napisao Hamurabi je zakon, molim i pa ga vas, sam tumačio. Član 27. Član 27 kaže: potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske pomaže predsjedniku Narodne skupštine u obavljanju poslova iz njegove nadležnosti. Predsjednika Narodne skupštine u slučaju privremene spriječenosti zamjenjuje jedan od potpredsjednika kojeg on odredi, o čemu se u pisanoj formi obavještava potpredsjednike. To smo već imali. Predsjednik skupštine je obavezan da odluku o izboru potpredsjednika koji ga zamjenjuje pohrani šef Narodne skupštine. Dok vi niste, gospodine, došli Denis Esadoviću, ovdje nije bilo dva dana, je bila prijatna rasprava, uticao je pritisak gospodina Petrića. Nije u redu. U čemu je povreda poslovnika? U tome što siječete, nemate redu, pravo, hvala, pogledajte jedan hvala, dan. Crnogor... Ne možete na ovu povredu poslovnika se referisati na taj način. Naravno, moj otac se zove Esad i ponosan sam na njega, a ne znam da li ste vi ponosni na vašeg oca.